sa novinom ili sedmim. S obzirom da sve zna, već ste selili iz kluba, ti si odgovorio na najbolji mogući način, ostaješ tu gotovo sigurno. Ne znam, još se ostanem. Sad sam sretan zato što igram od početka, zato što zabijam golove, a vjerujem že počnem isto u novu sezonu igrat, a što zabijat golove. Ja mislim da niko iz kluba nije rekao da seli svoj. To je prva stvar, Slepičku selili je novi. Zato je... Znači nisu selili iz kluba, nikad mislim. Niko nije decidirano potvrdio informaciju. Nikad nije decidirano. Kako se ti osjećao kad si to čitao? Sam že čovjek osjeća tako. Što vidiš danas kako se sjeća? Danas dobro. Ja s vama moram da govorite, ali neću s vama govoriti, ali moram s vama govoriti. Zato što... Nema, vi gledajte, normalno da se čovjek ne osjeća, normalno da se nije osjećao dobro kad je čitao sve to. Jer je došao da bi igrao i onda nakon određenog vremena. On je bio protiv apsolutno bilo kakve izjave. Ovo je sad smo ga nagovorili da daje izjave. A ja mislim da bi trebao dati izjavu bez obzira na sve, ali dobro. Dobro, kojom ocjenom bi ocijenio svoj boravak u Dinamo? 1 do 5. Kako si ti to vidio, svoj boravak u Dinamo? Vi znate bolje od mene kako sam. Neću o tom govoriti. Mora govoriti trener, ne moram ja govoriti. Si zadovoljan svojom minutažom koju si dobio u prvoj momčadi? Nisam zadovoljan, što mogu. Sad sam počeo igrat, moram više trenirat, moram zabijat golove, a možda potle dobiju minutažu, sad možda bolje vrijeme za mene. Koji su novinari bolji, u Češki ili kako? To je isto. Za mene, ja se hoću vas pitat, ko z vas igrao nogomet? Ja sam bio doma, da. Ne, zato što vi pišete nešto o nogometu, a niko z vas ne igra nogomet. Zašto si tako ljut na novinu? Nisam ljut, ali ti si igrao nogomet nikada? Ne. A zašto možeš kažet kako ma zabijat golove, kako ma kotrčat? Jesi ti kada ga pisao za novine pa... Ne, znam čitat. A, dobro. Znam igrat nogomet. Znate? Možete, dojdete igrat malo. To sve. Dobro, ajde. Kako sam ja... www.sportskenovosti.hr.